Pripremite se za vožnju punu emocija s novim čudima Hajduka i Splita. Možete li zamisliti mladića koji izlazi iz hladnih sjevernih sjena i osvaja hrvatske travnjake? Doista, imamo priču dostojnu filma za vas danas. A prije nego što se uronimo u ovu nogometnu epopeju, kliknite na ovaj mali gumb za pretplatu. Jer, budimo iskreni, tko ne bi želio VIP mjesto u prvom redu za sve ove senzacionalne novosti? Tko bi rekao da će mladi Amerikanci biti nove zvijezde Hajduka i Splita? Rokas Pukštas i Niko Siger, iz SAD-a i Kanade, postaju glavna atrakcija. Što ih spaja? Naravno, mladost i materinski jezik. A postoji i jedan detalj, Siger, iako rođen izvan Hrvatske, osjetio je poziv hrvatske krvi i odlučio igrati za našu reprezentaciju. Pitanje srca, zar ne? No, pogledajte, život je nepredvidiv. Upravo kada je Pukštas blistao, ozljeda ga je zaustavila. A pogađate tko je preuzeo scenu? Upravo tako, svestrani Siger. Preuzeo je sredinu terena, ostavivši sve u čudu. Usput, dominirao je kao desni bek u glavnom timu Hajduka tijekom cijele sezone. Prije nego što nastavimo, ostavite like dolje. Ovom jednostavnom gestom bit ćete u toku sa svim novostima. To ne košta ništa i puno nam pomaže. Jedva čekam vidjeti što će Siger pokazati sljedeće. Možda kao obrambeni igrač ili čak golman. Tko zna, rekao je Igor Čurković u podcastu Jogoa Jogo. Nastavio je, Siger ima prirodan talent. Prilagodio se kada su se drugi igrači ozlijedili, a njegova izvedba je jednostavno savršena. Što možemo očekivati od ovog mladića dalje? I nije samo Čurković impresioniran. Podsjeća me na stilove igrača poput Kijema ili Lahma iz Hajduka, komentirao je Ivan Ljubić. A ova usporedba ima težinu, zar ne? Na kraju, Čurković je objasnio, na prijateljskoj utakmici protiv Olimpije, Siger je pokazao svoju svestranost, igrajući kao desni bek u obrani i srednji vezni u napadu. Pa, ljudi, sviđaju li vam se novosti? Ostavite u komentarima što mislite o Sigeru. Ako se još niste pretplatili, što čekate? Kliknite na crveni gumb dolje i postanite dio ove navijačke skupine. Do sljedećeg puta i... Idemo Hajduk!